susreta uz navijanje na tribinama i veliku podršku osječkom nogometnom prvoligašu kroz upis u članstvo kluba nastavlja sa svojim nenavijačkim aktivnostima poput uljepšavanja gradskih zidova, čime pokazuju kako su veliki lokal patrioti. Jedan od lijepih grafita osvanuo je i danas na trgu Lava Mirskog u Osijeku, kao i pjesma himna Moj Osijek pun je sunca, koje su mladi kohortaši oslikali, ispisali i tako uljepšali fasadu zgrade. Kohorta iz dana u dan pokazuje vjernost gradu Osijeku i bijelo-plavoj boji, a najvjerniji osječki navijači pripremaju se i na put u Zagreb sljedećeg vikenda, 15. rujna, kada će Osijek gostovati kod prvaka Dinama na Maksimiru.